predali smo vam 410.000 potpisa za inicijativu Odlučujemo zajedno i isto toliko potpisa za inicijativu Dosta je stožerokracije. Također predali smo vam i zahtjev za raspisivanje referenduma. Dva dana nakon što smo objavili da smo prikupili potreban broj potpisa, vaš predsjednik vlade javno vas je prozivao zašto ne dođemo na Markov trg. Kolegice Selak, da bismo prebrali potpise. Evo samo ću reći, dakle, vidit ću vrlo konkretno. Nije niti pokrenuta procedura, dakle nije niti sazvan odbor za Ustav koji će tek predložiti odluku o tome tko će prebrojavati potpise. Zašto izigravate moju hrvatsku dramu? Prvo, nećemo se sada pozivati koliko ste dugo skupljali potpise i koliko dugo je trajala ta procedura, tako ja to pitanje vam nisam postavljao, držati vam se zakona. Tako ćemo se sada i mi svi ovdje držati zakona, a nije istina da nije pokrenuta procedura, jer sam ja već uputio iz svog ureda odmah na odnosi pošto ste predali potpise prema Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav dopis gdje vi tražite referendum, zakon za referendum i sa zapisnikom primu predaje potpisa. Tako da je to otišlo prema Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, oni će sazvati sjednicu i nakon toga sa zaključkom će ići prema plenarnoj sjednici Hrvatskog sabora i sve će se događati u skladu sa zakonskim predviđenim rokovima. To sve što se sada događa uopće nema nikakve veze s onom što mi trebamo sada raditi. Izvolite javnici. Dakle, poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, veliki broj ljudi je potpisalo za ovaj referendum i mi sigurno nećemo mirno gledati kako vi odugovlačite ovaj proces. Neka predsjednik Odbora za Ustav sazove sjednicu. Dobivate opomenu, reći. I molim vas, prestanite vi prozivati koji ste toliko vremena potrošili da biste uopće donijeli te potpise u prvi cisara. Sada od prvoga dana već vršite pritisak zašto se nešto ne čini onako kako ste vi, kako vi želite da se čini. Čini se u skladu s procedurama. Pošto sam dobio vaše potpise, pošto smo imali sastanak, uputio sam odmah dopis prema Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Što bi se trebali svi trčati da što prije to bude gotovo? Hrvatski narod vas neće nam pustiti. Ovo nije sada tema sa jednom na vas. Tako, ali to je zadatak Hrvatskog sabora, odbor se nije niti sazvao, niti nije najavio sjednicu. To vas ništa ne košta, niti tehnički morate čekati na to. Pokrenite proceduru, to je sve što vas ne raži. Molim vas, sjednite, dobivate odmah. Vi